Postoje godine koje ostaju urezane u kolektivnom pamćenju zemlje, poput nevidljivih ožiljaka, oznake koje dijele vrijeme na prije i poslije. Za Španjolsku je 1990 i druge bila jedna od tih prijelomnih godina, trenutak nacionalne euforije koji je obećavao definitivan ulazak u europsku modernost, vrhunac demokratske tranzicije kojoj je trebalo gotovo 2 desetljeća da se konsolidira. Olimpijske igre u Barceloni i svjetska izložba u Sevilji projicirale su svijetu sliku obnovljene, kozmopolitske nacije, sposobne organizirati događaje planetarnih razmjera s učinkovitošću koja je iznenadila sve. Ulice velikih gradova vrile su od optimizma, novine su govorile o gospodarskim čudima i po prvi put nakon generacija Španjolci su osjećali da njihova zemlja zauzima mjesto koje joj pripada među razvijenim narodima svijeta. To je bila godina kada je Kobi, olimpijska maskota, smiješio se sa svakog televizijskog ekrana, svake izložbene vitrine, svake dječje majice. To je bila godina kada je olimpijska baklja putovala poluotokom paljući nade, kada su se zlatne medalje gomilale, a nacionalna himna odzvanjala iznova i iznova na pobjedničkim postoljima Montjuica. Transformacija je bila opipljiva u svakom aspektu španjolskog života. Nove autoceste povezivale su gradove koji su stoljećima izgledali izolirano. Vlakovi velikih brzina obećavali su smanjiti te udaljenosti između Madrida i Sevilje. Moderne zračne luke dočekivale su posjetitelje iz cijelog svijeta koji su dolazili svjedočiti španjolskom debiju na globalnoj pozornici. Peseta je bila stabilna, strana ulaganja pritjecala su u neviđenim količinama, a nezaposlenost, iako još uvijek visoka, činilo se da konačno opada. Mladi profesionalci koji su studirali u inozemstvu vraćali su se kući uvjereni da Španjolska napokon nudi prilike koje traže. Ulice Barcelone blistale su u svjetlu vatrometa ceremonije zatvaranja. Španjolci su slavili pobjede svojih sportaša kao nacionalne trijumfe i čak su i najskeptičniji morali priznati da se nešto promijenilo, da je zemlja prešla nevidljivi prag prema obećavajućoj budućnosti. To je bila godina kada je Španjolska napokon izgledala kao da je ostavila za sobom duhove svoje prošlosti. Ali iza velikih gradova, iza reflektora i kamera koje su prenosile sportske podvige u milijune domova, postojala je druga Španjolska. Španjolska malih gradića, gdje je život tekao prema pradavnim ritmovima, gdje su tradicije težile više od mode, gdje su se susjedi poznavali po imenima i prezimenima, po obiteljskim povijestima, po crkvenim klupama koje su zauzimali svake nedjelje. To je bila Španjolska valencijskih voćnjaka, stabala naranči koja su u proljeće parfimirala zrak, seoskih putova obrubljenih stoljetnim kanalima za navodnjavanje, partija karata u barovima na trgu, patronalnih svetkovina koje su okupljale cijele generacije pod istim kolovoškim nebom. To je bila Španjolska, koja je s određenim čuđenjem gledala na medijski spektakl te slavne godine, svjesna da modernost stiže kap po kap na njezine popločane ulice, na njezina obrađena polja, u njezine živote izgrađene na jednostavnim sigurnostima. Alcácer je bio jedan od tih gradića. Smješten jedva 15 km južno od Valencije, u regiji Huerta Sur, tada je imao nešto više od 8.000 stanovnika koji su živjeli uglavnom od poljoprivrede i malih lokalnih poduzeća. Ta njegove ulice ocrtavale su mrežu niskih kuća, mnoge od njih naslijeđene od prethodnih generacija, s unutarnjim dvorištima gdje su rasli limuni i jasmini.
Crkva San Martin dominirala je središtem gradića, a oko nje su se prostirali prostori zajedničkog života. Gradska vijećnica, trg gdje se održavao tjedni sajam, barovi gdje su muškarci komentirali dnevne vijesti, dok su žene kupovale svježe pečeni kruh u tradicionalnoj pekarnici. Djeca su se igrala na ulicama do sumraka. Tinejdžeri su se okupljali na uglovima ulica, dijeleći krijumčarene cigarete i snove o budućnosti. Stariji su promatrali prolazak vremena sa svojih pletenih stolica, postavljenih na pločnicima, kada bi vrućina pritisnula. To je bilo mjesto gdje su svi znali tko je tko i gdje tajne nisu dugo trajale, a vijesti su putovale od usta do usta brzinom kojoj nijedne novine nisu mogle parirati. To je bilo sigurno mjesto, ili barem tako su vjerovali njegovi stanovnici. Sigurnost Alcacera nije bila ona elektroničkih alarma, niti blindiranih vrata. To je bila sigurnost uzajamnog poznavanja, sigurnosti da će svaki stranac biti odmah identificiran, povjerenja da susjedi paze jedni na druge. Kućna vrata ostajala su otvorena tijekom dana. Ključevi su se skrivali ispod tegli za cvijeće pokraj ulaza. Djeca su sama hodala u školu, čim bi bila dovoljno stara da prijeđu ulicu. Kriminal je bio nešto što se događalo drugdje, u velikim gradovima, u marginalnim četvrtima, u američkim filmovima koji su se prikazivali na televiziji petkom navečer. U Alcaceru najgore što se obično događalo bile su svađe između susjeda oko granica posjeda, poneka tučnjava u baru nakon noći s previše vina, povremena krađa naranči od strane pridošlica, koji nisu razumjeli da je to bio manji zločin, ali ipak zločin. Zlo, pravo zlo, pripadalo je drugom svijetu, drugoj stvarnosti, koja nije imala nikakve veze s ovim ulicama, gdje su bake molile krunicu u sumrak, a nedjelje su mirisale na paelu kuhanu na laganoj vatri. Studeni 1992. stigao je sa svojom uobičajenom povorkom sivih dana i povremenih kiša. Valencijska jesen nema surovost sjevera poluotoka, ali ne zadržava ni blagost mediteranskog ljeta. Noći su se produživale, lišće platana prekrivalo je pločnike, a zrak je nosio onaj poseban miris mokre zemlje koji najavljuje blisku zimu. Olimpijska euforija ostala je iza i već arhivirana u kolektivnom pamćenju kao svjetla uspomena koja je kontrastirala s dnevnom rutinom. Novinski naslovi sada su govorili o gospodarskim krizama, političkim napetostima, prvim simptomima onoga što će na kraju biti teška recesija. Ali u Alcaceru, kao u tolikim gradićima Španjolske, život je tekao svojim nepromjenjivim tijekom, ravnodušan prema velikim naslovima, koncentriran na male radosti i male brige koje tkaju egzistenciju običnih ljudi. Miriam Garcia Iborra upravo je napunila 14 godina. Bila je tinejdžerica lakog osmijeha i znatiželjnog pogleda, učenica 8. razreda u mjesnoj školi, s onom mješavinom stidljivosti i neposlušnosti koja karakterizira one koji otkrivaju da više nisu djeca, ali još ne znaju točno što su. Voljela je glazbu kao sve djevojke njezine dobi i predano je pratila hitove koji su se puštali na radiju, romantične balade koje su govorile o nemogućim ljubavima, plesne ritmove koji su oživljavali diskoteke u koje još nije imala godina za ulazak, ali koje je zamišljala kao hramove buduće slobode. Živjela je s roditeljima u kući, u centru gradića, radna obitelj,
koja je u nju položila sve svoje nade, sve svoje snove o budućnosti boljoj od sadašnjosti koju su oni poznavali. Mirijam je bila dobra učenica, odgovorna u granicama onoga što se može očekivati od tinejdžerice, nježna prema svojima, iako je ponekad pokazivala onu nastajuću buntovnost koja je dio odrastanja. Njezini roditelji, Fernando i Rosa, obožavali su je s onom mješavinom ponosa i zabrinutosti koju osjećaju svi roditelji tinejdžerskih kćeri, a svjesni da svijet može biti opasan, ali uvjereni da će se njihova mala znati pobrinuti za sebe. Antonija Gomez Rodriguez, koju su svi zvali Tonji, imala je 15 godina. Bila je Mirjamina prijateljica od djetinjstva, najprije su igračica, a potom povjerljiva prijateljica, jedna od onih prijateljstava koja se kuju na školskim igralištima i koja se čine pred određenima da traju cijeli život. Tonji je bila ekstrovertiranija od Mirjam, sklonija lakom smijehu i duhovitim komentarima, s osobnošću koja je osvjetljavala svaku prostoriju u koju bi ušla. Također je živjela u Alcaceru, u drugoj kući u centru, kći obitelji koja je, kao mnoge u gradiću, zarađivala za život trudom i dostojanstvom. Bila je vesela, vitalna, s onom neiscrpnom energijom mladosti koja se čini sposobnom osvojiti svijet. Voljela je plesati, izlaziti s prijateljicama, satima razgovarati o svemu i ničemu, praviti planove za budućnost koja se činila beskonačnom. Njezini roditelji, Fernando i Rosa, dijelili su imena s Mirjaminim roditeljima, jedna od onih podudarnosti koje u malim gradićima postaju anegdote koje se ponavljaju generacijama. Desiree Hernandez Folch bila je treća u grupi, također 14-godišnjakinja, stanovnica Alcacera i nerazdvojna prijateljica ostalih dviju. Desiree je možda bila najveća sanjarica od triju, ona koja je gubila pogled u imaginarnim horizontima, ona koja je pisala pjesme u tajnim bilježnicama, ona koja je vjerovala u pravu ljubav i sretne završetke romantičnih filmova. Živjela je s obitelji u gradiću, kći radnih roditelja, koji su izgradili svoj dom ciglu po ciglu, žrtvu za žrtvom. Bila je osjetljiva, inteligentna djevojka, a s onom prividnom krhkošću koja skriva neslučene snage. S Mirjam i Tonji činila je nerazdvojni trio, jednu od onih skupina tinejdžerskih prijateljica koje dijele tajne, smijeh, suze i snove, koje se svake večeri zovu telefonom da komentiraju što se dogodilo tijekom dana, iako su se vidjele tek prije nekoliko sati, koje planiraju svoju budućnost kao da im svijet pripada. Petak, 13. studenog 1992. osvanuo je kao bilo koji drugi jesenski dan u Alcaceru. Tri prijateljice normalno su pohađale nastavu, komentirale planove za vikend, razmjenjivale povjerljive informacije tijekom odmora. Bio je to još jedan radni dan, jedan od onih dana koji ne ostavljaju trag u pamćenju, jer se čini da ih ništa posebno ne razlikuje od prethodnih. Ali taj petak imao je nešto što ga je činilo drugačijim. Te večeri održavala se zabava u diskoteci Kulor u Picasentu i susjednom gradiću udaljenom nekoliko kilometara. Diskoteka Kulor bila je jedan od onih lokala koji su privlačili tinejdžere iz cijele regije, prostor gdje su mogli plesati, sresti prijatelje iz drugih gradića, na nekoliko sati se osjećati dijelom svijeta, šireg od ulica koje su znale napamet. Za djevojke od 14 i 15 godina odlazak u diskoteku bio je avantura, afirmacija neovisnosti
Još jedan korak prema odraslom životu koji ih je čekao. Miriam, Tonji i Desire napravile su planove za tu večer. Zajedno će ići u diskoteku, plesat će, zabavljat će se, vratiti se kući s pričama za prepričavanje i uspomenama za čuvanje. To je bila vrsta plana kakvu milijuni tinejdžera prave svakog vikenda diljem svijeta, nevina aktivnost koja je dio procesa odrastanja, istraživanja granica slobode i izgradnje vlastitog identiteta izvan obiteljskog okvira. Njihovi roditelji, iako možda s određenim zadrškom tipičnom za svoju generaciju, pristali su ih pustiti. Vjerovali su svojim kćerima, poznavali su obitelji prijateljica, znali su da će ići zajedno i paziti jedna na drugu. Osim toga, diskoteka nije bila daleko, a u toj Španjolskoj 1992. u toj valencijskoj regiji gdje su se svi poznavali, što se moglo dogoditi? Petkom poslije podne prolazilo je s nervoznom sporošću prethodnica zabave. 3 prijateljice pripremale su se u svojim domovima, pažljivo birajući odjeću, češljajući se pred ogledalom, možda nanoseći malo krijumčarene šminke, koju njihovi roditelji radije nisu vidjeli. Dogovorile su se da se nađu u ugovoreno vrijeme kako bi zajedno krenule prema Pikasentu. Problem je bio prijevoz. Nijedna nije imala godine za vožnju. Njihovi roditelji nisu ih mogli odvesti, a javni prijevoz u tom ruralnom području bio je rijedak i nepouzdan, posebno u noćnim satima. Rješenje koje su odabrale bilo je isto koje su birali mnogi mladi ljudi tog doba – autostop. Zamoliti nekog vozača da ih odveze do odredišta, vjerujući u dobrotu stranaca, u onu solidarnost između susjeda koja je karakterizirala ruralnu Španjolsku. Autostopiranje je tada bila uobičajena praksa, posebno među mladima iz ruralnih područja koji nisu imali drugih prijevoznih sredstava. Nije se doživljavalo kao nešto opasno, već kao praktičan način kretanja, demonstracija povjerenja koje je postojalo među članovima zajednice. Vozači su se obično zaustavljali da povezu pješake, posebno ako su to bili mladi ljudi iz gradića ili okolice, poznati ili barem prepoznatljivi ljudi. Bio je to prešutni pakt uzajamne pomoći koji je većinu vremena funkcionirao bez incidenata. Nitko nije mislio da ulazak u automobil stranca može imati fatalne posljedice. Nitko nije zamišljao da bi cesta koja razdvaja Alcacer od Pikasenta mogla biti poprište tragedije. Tog petka navečer Miriam, Tonji i Desire izašle su iz svojih domova s radošću svojstvenom onima koji idu u susret zabavi. Bilo je oko 8:30 navečer kada su se oprostile od obitelji, obećavši da će se vratiti u razumno vrijeme, da će se dobro ponašati, da će paziti jedna na drugu. Njihovi roditelji gledali su ih kako odlaze s onom mješavinom ljubavi i zabrinutosti koja uvijek prati one koji puštaju svoju djecu, vjerujući da će im svijet biti naklonjen, da će se vratiti žive i zdrave, da će im noć donijeti samo lijepe uspomene. Bo nitko od njih nije mogao zamisliti da će to biti posljednji put da vide svoje kćeri žive. 3 prijateljice hodale su zajedno ulicama Alcacera, vjerojatno uz smijeh, komentirajući svoja očekivanja za večer, dečke koje su se nadale vidjeti u diskoteci, glazbu na koju će plesati, tračeve koje će razmjenjivati. Stigle su do ceste koja povezuje gradić s Pikasentom i počele mahati automobilima koji su prolazili, tražeći nekoga tko će ih odvesti do odredišta. Noć je već bila pala,
a cesta, iako ne posebno pusta, nije bila tako prometna kao danju. Bilo je hladno, tipična vlažna hladnoća valencijske jeseni, koja se uvlači između odjeće i nastanjuje u kostima. Djevojke su čekale, gestikulirajući vozilima koja su prolazila, dok se napokon jedno nije zaustavilo. Što se dogodilo od tog trenutka nadalje ostaje obavijeno sjenom i rekonstruirano samo djelomično kroz kasnija istraživanja, svjedočanstva krivaca, forenzičke dokaze koji su pronađeni tjednima kasnije. Ono što se sigurno zna jest da su Miriam, Tonji i Desire ušle u vozilo koje ih je odvelo od sigurnosti njihovog gradića, od ulica koje su poznavale, od života koje su planirale živjeti. Ono što se zna jest da su tog petka 13. studenog 1992. 3 nevine tinejdžerice ukrstile put s najapsolutnijim zlom, s okrutnošću koja prkosi svakom ljudskom razumijevanju. Ono što se zna jest da nikada nisu stigle do diskoteke Kulor, nikada nisu plesale te noći, nikada se nisu vratile kući. Prvih nekoliko sati odsutnosti nije izazvalo neposrednu uzbunu. Bila je petak navečer, djevojke su otišle na zabavu. Normalno je bilo da se vrate kasno. Njihovi roditelji čekali su sa suzdržanim nestrpljenjem onih koji znaju da im djeca odrastaju, da trebaju svoj prostor, da ne mogu kontrolirati svaku minutu njihovih života. Ali kada je prošla ponoć, a djevojke se nisu pojavile, kada su telefonski pozivi drugim obiteljima otkrili da nijedna od 3 nije stigla, zabrinutost se počela pretvarati u tjeskobu. Možda kasne, možda su nekoga srele, možda su negdje bez mogućnosti da nazovu. Racionalna objašnjenja iscrpljivala su se jedno za drugim, a na njihovo mjesto rastao je mračan, neizreciv strah koji su roditelji pokušavali otjerati iz svojih umova, ali koji je odbijao nestati. Kada je osvanula subota, a 3 tinejdžerice još uvijek nisu davale znaka života, uzbuna se proširila cijelim Alcacerom. Roditelji Miriam, Tonji i Desire okupili su se, razmijenili informacije, pa pokušali rekonstruirati posljednje poznate trenutke svojih kćeri. Otišli su u Guardia Civil prijaviti nestanak, ali u to vrijeme protokoli za slučajeve nestalih osoba bili su drugačiji i vlasti su imale tendenciju čekati razuman vremenski period prije aktiviranja svih mehanizama potrage. Mislilo se da su tinejdžerice možda dobrovoljno pobjegle, da su možda s nekim tajnim dečkom, da će se pojaviti svakog trenutka posramljene, ali žive i zdrave. Bilo je to doba kada nestanak maloljetnika nije generirao neposrednu reakciju kakvu poznajemo danas, kada društvo još nije naučilo lekcije koje će ga slučajevi poput ovog naučiti na najokrutniji način. Susjedi Alcacera spontano su se mobilizirali. U malim gradićima nesreća jednog je nesreća svih, a nestanak 3 djevojke iz gradića bio je događaj koji je potresao temelje zajednice. Organizirane su potrage, grupe volontera koje su pročešljale okolna polja, koje su prošle ceste, koje su postavljale pitanja u susjednim gradićima, koje su tražile bilo kakav trag koji bi mogao ukazati gdje su tinejdžerice. Barovi su postali informacijski centri gdje su se razmjenjivale glasine i nade, gdje su muškarci planirali rute pretrage, dok su žene pripremale kavu i sendviče za volontere. Crkva se napunila vjernicima koji su molili za povratak djevojaka, svijećama koje su gorjele pred likom djevice Marije,
obećanjima šaptanim u polutami crkvenih brodova. Mobilizacija je brzo premašila granice Alcacera. Volonteri su stizali iz susjednih gradića, iz Valencije, iz cijele regije. Udruge roditelja, sportski klubovi, župne grupe, svi su htjeli pridonijeti potrazi. Ceste regije prođene su 10 puta, polja pretražena metar po metar, pa i bunari i jaruge pregledani svjetiljkama i užadima. Helikopteri Guardia Civil preletjeli su područje, tražeći iz zraka ono što oči na zemlji nisu mogle pronaći. Dovedeni su psi tragači, njušeći odjeću nestalih djevojaka, pokušavajući uhvatiti njihov trag. Ali dani su prolazili, a potraga nije davala rezultate. Bilo je kao da je zemlja progutala 3 tinejdžerice, kao da su isparile u hladnom zraku tog valencijskog studenog. Napetost u gradiću bila je opipljiva. Razgovori su prestajali kada bi netko prošao. Pogledi su postajali nabijeni sumnjom. Glasine su trčale od kuće do kuće. Je li među njima bilo čudovište? Je li krivac bio netko koga su poznavali? Netko koga su 1000 puta pozdravili na ulici? Netko tko je dijelio njihova slavlja i žalosti? Ta je misao bila nepodnošljiva, ali se nastanila u kolektivnoj podsvijesti i odbijala otići. A roditelji su držali djecu kod kuće. Tinejdžerice više nisu izlazile same. Vrata, koja su generacijama ostajala otvorena, sada su se zatvarala na dvostruku bravu. Strah je zamijenio povjerenje, a gradić, koji je bio utočište, postao je zatvor. Dani su prolazili, a djevojke se nisu pojavljivale. Tjeskoba obitelji pretvarala se u očaj, onaj strašan osjećaj bespomoćnosti pred nepoznatim koji proždire dušu, onih koji čekaju vijesti koje ne dolaze. Roditelji Miriam, Tonji i Desire živjeli su u beskrajnoj noćnoj mori, zarobljeni u limbu neizvjesnosti, gdje je svaka minuta bila vječnost, gdje je svako zvonjenje telefona ubrzavalo srce, gdje je svaki automobil koji se zaustavio pred vratima mogao donijeti očekivanu vijest ili onu zastrašujuću. Nisu spavali, jedva su jeli, nisu mogli misliti ni o čemu drugom, osim o tome gdje su im kćeri. Gdje su bile? Što im se dogodilo? Jesu li žive? Pitanja su se ponavljala bez odgovora, mučeći one koji su ih postavljali s okrutnošću neizvjesnosti. Lokalni tisak počeo je izvještavati o nestanku i malo pomalo vijest se penjala prema nacionalnim medijima. Španjolska je saznala da su 3 tinejdžerice iz valencijskog gradića nestale bez traga i slučaj je počeo privlačiti pozornost javnosti. To je bila priča koja je doticala osjetljive žice. 3 mlade djevojke nevine, koje su jedne petkom navečer izašle zabaviti se i nisu se vratile. Mogle su biti bilo čije kćeri, prijateljice bilo koje tinejdžerice, susjede bilo kojeg gradića. Identifikacija s žrtvama i njihovim obiteljima bila je neposredna, a interes za saznanje što se dogodilo rastao je eksponencijalno. Televizija, koja je u toj Španjolskoj 1992. doživljavala duboku transformaciju s dolaskom privatnih kanala, pronašla je u slučaju djevojaka iz Alcacera temu koja je privlačila masovnu publiku. Dnevnici su otvarali s najnovijim vijestima iz potrage. Informativni programi posvećivali su duge minute analiziranju mogućih hipoteza. Reporteri su putovali u gradić kako bi intervjuirali susjede, rodbinu, vlasti. Bio je to početak onoga što će na kraju postati bez
presedana medijsko praćenje u Španjolskoj, opsesivna pozornost koja će transformirati slučaj u društveni fenomen neočekivanih razmjera. Obitelji su se držale nade kao utopljenici plutače usred oluje. Dok nije bilo sigurnosti da je drugačije, njihove kćeri mogle su biti žive negdje, čekajući da budu pronađene, čekajući da se vrate pići. Roditelji Miriam, Tonji i Desire pojavljivali su se na televiziji bacajući očajničke apele, moleći svakoga tko ima informacije da kontaktira vlasti, obećavajući da neće biti odmazde, da samo žele vratiti svoje djevojčice. Njihova iscrpljena lica, njihovi glasovi slomljeni emocijom, njihove oči zacrvenele od suza i nesanice, postali su slike utisnute u pamćenje milijuna Španjolaca. Bol tih obitelji bila je bol cijele zemlje, koja je bespomoćno svjedočila tragediji koja se odvijala u stvarnom vremenu. Božić 1990 i druge stigao je bez da su se djevojke pojavile. Bio je to mračan Božić za Alcacer, Božić preuranjene žalosti, božićnih pjesama koje su zvučale šuplje, slavlja koja nitko nije imao volje slaviti. Obitelji nestalih provele su te blagdane u stanju emocionalnog suspenzije, nesposobne radovati se, ali i nesposobne predati se očaju. U domovima Miriam, Tonji i Desire sobe djevojaka ostale su netaknute, njihovi kreveti namješteni čekajući povratak, koji je svakim danom izgledao sve manje vjerojatan, njihovi osobni predmeti pretvoreni u relikvije prekinutih života. Bio je 27. siječnja 1993. kada je noćna mora dosegla svoju najmračniju točku. Tog dana dvojica pčelara koji su prolazili mjestom poznatim kao La Romana u općini Tous, oko 60 km od Alcacera, otkrili su nešto što im je sledilo krv. U području niskog grmlja, daleko od cesta i teško pristupačnom, pronašli su tijela 3 mlade djevojke. Ostaci su bili u uznapredovalom stanju raspadanja, ali sve je ukazivalo da su to Miriam, Tonji i Desire. Nakon 75 dana potrage, nade i očaja, molitava i suza, djevojke iz Alcacera pronađene su, ali ne na način na koji su njihove obitelji sanjale tijekom tih beskonačno dugih tjedana neizvjesnosti. Pa mjesto gdje su tijela pronađena bio je neravan teren, pokriven grmljem i trnjem, teško pristupačan čak i za nekoga tko je poznavao područje. To je bilo mjesto namjerno odabrano za skrivanje žrtava, mjesto gdje su tijela mogla ostati neotkrivena godinama, da slučaj nije doveo ta 2 pčelara do njih. Prizor je bio jeziv. 3 tinejdžerice ležale su nekoliko metara jedna od druge, njihova tijela djelomično prekrivena vegetacijom, koja je narasla tijekom tih tjedana. Divlje životinje obavile su svoj posao, a identifikacija je morala biti potvrđena forenzičkim analizama. Vijest o otkriću proširila se poput munje cijelom zemljom. Televizijske postaje prekinule su svoje programe kako bi izvijestile o otkriću, novine su pripremile posebna izdanja, radio postaje posvetile su sate i sate analiziranju onoga što se dogodilo. Cijela Španjolska zastala je pred potvrdom onoga čega su se mnogi bojali, ali što nitko nije htio prihvatiti. 3 tinejdžerice bile su mrtve. Bol, koja se nakupljala tjednima, eksplodirala je valom kolektivne žalosti, koja nije razlikovala one koji su osobno poznavali žrtve od onih koji su samo pratili slučaj kroz medije. Tragedija Alcacera postala je tragedija cijele zemlje.
U Alcaceru je utjecaj bio razoran. Gradić koji je više od 2 mjeseca održavao nadu na životu, potonuo je u ponor boli i bijesa. Crkvena zvona zazvonila su žalobno, zastave su spuštene na pola koplja, trgovine su zatvorile svoja vrata u znak žalosti. Susjedi su se okupljali na ulicama, grleći se, plačući, nesposobni pronaći riječi da izraze što osjećaju. Obitelji Miriam, Tonji i Desire proživjele su najstrašniji trenutak svojih života i potvrdu da se njihove kćeri nikada neće vratiti, da su se snovi koje su za njih tkali zauvijek razbili, da budućnost koju su zamišljali nikada neće postojati. Sprovodi 3 tinejdžerica okupili su 1000 ljudi u Alcaceru. Tihu i ožalošćenu gomilu koja je pratila obitelji u njihovom najmračnijem trenutku. Ulice gradića napunile su se cvijećem, svijećama, porukama sućuti koje su stizale iz svih kutova zemlje. Lijesovi 3 tinejdžerica nošeni su na ramenima njihovih susjeda, dok crkvena zvona nisu prestajala zvoniti, a kolektivni plač dizao se prema sivom nebu, koje se činilo da sudjeluje u općoj žalosti. Ono što će obdukcije otkriti u sljedećim danima dodalo je slojeve užasa tragediji, koja je već sama po sebi bila nepodnošljiva. 3 tinejdžerice bile su žrtve ekstremnog nasilja, okrutnosti koja je prkosila ljudskom razumijevanju. Bile su otete, mučene i ubijene s brutalnošću, koju su sami sudski patolozi opisali kao bez presedana u svojim profesionalnim karijerama. Detalji onoga što su pretrpjele prije smrti bili su toliko užasni da su vlasti odlučile ne objaviti ih u cijelosti, bojeći se utjecaja koji bi mogli imati na društvo i prije svega na obitelji žrtava. Ali dovoljno informacija procurilo je da Španjolska shvati da su te 3 djevojke proživjele pakao prije nego što su im životi otrgnuti. Bol obitelji bila je nemjerljiva, bol koju nijedna riječ ne može opisati, koju nijedna utjeha ne može ublažiti, koju nikakvo vrijeme ne može izbrisati. Roditelji Miriam, roditelji Tonji, roditelji Desire suočavali su se ne samo s gubitkom svojih kćeri, već i sa spoznajom o onome što su pretrpjele, s nepodnošljivom slikom njihove agonije, sa sigurnošću da su umrle same, a prestrašene u rukama čudovišta bez ljudskosti. Kako nastaviti živjeti nakon nečega takvog? Kako se ustati svako jutro znajući ono što se zna? Kako pronaći smisao u svijetu gdje su takve grozote moguće? To su bila pitanja koja su mučila one koji su izgubili svoje najbliže. Pitanja bez odgovora koja će ih pratiti do kraja života. Policijska istraga intenzivirala se nakon otkrića tijela. Više se nije tražilo 3 nestale osobe, već odgovorne za 3 ubojstva. Guardia Civil rasporedila je sve svoje resurse za rješavanje slučaja, svjesna da cijela zemlja čeka odgovore, da je medijski pritisak ogroman, da si ne mogu priuštiti neuspjeh. Forenzički dokazi pronađeni blizu tijela analizirani su, potencijalni svjedoci ispitivani, kretanja potencijalnih osumnjičenika praćena. Te područje gdje su se žrtve pojavile pretraživano je minutiozno u potrazi za bilo kakvim tragom koji bi mogao dovesti do počinitelja. Forenzički stručnjaci radili su dan i noć, analizirajući svaki fragment dokaza, svaku česticu DNK, svaki otisak prsta. Istražitelji su ispitali 10 ljudi, rekonstruirali kretanje djevojaka te noći, provjeravali alibije svih potencijalnih osumnjičenika,
Istraga je ubrzo ukazala na dvojicu muškaraca, Antonio Angles Martins i Miguel Ricard Tarrega. Obojica su bili poznati sigurnosnim snagama, obojica su imali kaznenu evidenciju, obojica su živjeli u području gdje su djevojke nestale. Antonio Angles, 27 godina star, bio je pojedinac s kaznenom evidencijom koja je uključivala krađe, napade i druge zločine. Odrastao je u problematičnom okruženju, s disfunkcionalnom obitelji obilježenom marginalnošću. Njegov otac bio je odsutan, njegova majka borila se podići brojnu djecu u uvjetima krajnjeg siromaštva, a Antonio je rano naučio da preživljavanje zahtijeva uzimanje onoga što se može, bez obzira na sredstva. Bio je poznat u svojoj četvrti Kataroja kao netko od koga je bolje držati se podalje, netko sposoban za nasilne ispade, netko tko se činilo da nema moralnih granica. Njegovi susjedi opisivali su ga kao čovjeka hladnog pogleda, nepredvidivih manira, koji je izazivao instinktivan strah, čak i kada nije činio ništa prijeteće. Bilo je u njemu nešto što je ljude činilo nelagodnima, tama koja je prosijala unatoč njegovim naporima da izgleda normalno. Miguel Ricard, 29 godina star, bio je njegov uobičajeni suputnik, pojedinac niže inteligencije, ali jednako opasan, koji je slijedio Anglesa s psećom odanošću i sudjelovao u njegovim zločinačkim aktivnostima bez propitivanja. Ricard je također imao teško djetinjstvo, obilježeno napuštanjem i zanemarivanjem. Od rane dobi bio je smještavan u institucije, prelazeći iz jednog doma u drugi, nikada ne pronalazeći stabilnost koja mu je bila potrebna. Njegov školski put bio je katastrofalan i brzo je napustio svaki pokušaj formalnog obrazovanja da bi se posvetio sitnom kriminalu. Njegov odnos s Anglezom bio je odnos sljedbenika s vođom, slabog čovjeka koji je u snazi drugoga pronalazio smisao vlastite egzistencije. Zajedno su činili opasan dvojac, svaki hraneći najgore instinkte drugoga, gurajući se međusobno prema činima koje možda ne bi počinili sami. Trag koji je doveo do ove dvojice bio je automobil, bijela Opel Corsa koja je viđena noći nestanka djevojaka. Svjedoci su se sjećali da su vidjeli vozilo tih karakteristika u području gdje su Miriam, Tonji i Desire stopirali. Automobil je pripadao obitelji Antonija Anglesa, a istrage su otkrile da su ga on i Ricard koristili te noći. Forenzički dokazi pronađeni u vozilu i na mjestu gdje su se pojavila tijela povezivali su obojicu muškaraca sa zločinom. Sve je ukazivalo da su oni odgovorni za smrt 3 tinejdžerice. Miguel Ricard uhićen je 28. siječnja 1993. jedva dan nakon otkrića tijela. U početku je negirao bilo kakvu umješanost u događaje, ali suočen s nagomilanim dokazima na kraju je priznao svoje sudjelovanje, iako je većinu odgovornosti pripisao Antoniju Anglesu. Prema njegovoj verziji, Angles je bio mozak i glavni izvršitelj zločina, te dok se on ograničio na slijeđenje njegovih naredbi, nesposoban suprotstaviti se volji svog suputnika. Njegova izjava bila je zastrašujuća u svojoj hladnoći, u odsutnosti grižnje savjesti, u načinu na koji je opisivao čine ekstremne okrutnosti, kao da su rutinski događaji. Ali dok je Ricard bivao uhićen i počeo surađivati s pravdom, Antonio Angles je nestao. Od trenutka kada su tijela otkrivena,
Angles je shvatio da će policija doći po njega i odlučio je pobjeći prije nego što ga mogu uhvatiti. Napustio je svoj dom u Kataroji i nestao bez traga, započinjući bijeg koji će postati jedan od najdužih i najbezuspješnijih u španjolskoj kriminalnoj povijesti. Od tog trenutka Antonio Angles postao je jedan od najtraženijih bjegunaca u Europi, predmet međunarodnog lova koji će mobilizirati brojna policijska tijela desetljećima bez postizanja njegovog uhićenja. Anglesov bijeg dodao je novu dimenziju tragediji. Ne samo da su se obitelji morale suočiti s tugom za svojim kćerima, već su morale podnijeti i nepravdu da jedan od odgovornih ostaje na slobodi, izbjegavajući kaznu koju je zaslužio. Svaki dan koji je prolazio, bez da je Angles uhvaćen, bio je još jedan dan patnje za one koji su izgubili Miriam, Tonji i Desire. Stalno podsjećanje da pravda nije zadovoljena, da zlo ostaje nekažnjeno negdje u svijetu. Kako mu je uspjelo pobjeći? To je bilo pitanje koje su si svi postavljali. Istražitelji su rekonstruirali njegovu početnu rutu. Nakon napuštanja Kataroje, Angles je krenuo na jug, prelazeći Španjolsku u smjeru Portugala. Putovao je koristeći improvizirana sredstva, izbjegavajući glavne ceste, skrivajući se danju i krećući se noću. Poznavao je tehnike izbjegavanja policije i primjenjivao ih s iznenađujućom disciplinom za nekoga tko je do tada bio sitni kriminalac. Neki su sumnjali da je primio pomoć, da mu je netko osigurao novac, kontakte, možda čak i novi identitet. Ali te sumnje nikada nisu mogle biti potvrđene. Znalo se da je Angles stigao do Portugala, vjerojatno prelazeći granicu šumskim stazama gdje kontrole nisu postojale. U Lisabonu bi se izgubio u siromašnim četvrtima, živeći od sitnih poslova i prosjačenja, čekajući priliku da definitivno napusti Europu. Lisabonska luka s neprestanim prometom trgovačkih brodova nudila je beskonačne mogućnosti za nekoga tko je htio nestati. Mornari i lučki radnici bili su navikli vidjeti slijepe putnike i za nekoliko novčanica mogli su se praviti da ništa ne vide. Tako je, prema najraširenijoj teoriji, Angles ukrcao na teretni brod koji je plovio u nepoznato. Jedna od najupornije teorija o Anglesovoj sudbini tvrdila je da je poginuo tijekom bijega. Prema ovoj hipotezi, Angles bi se potajno ukrcao na City of Plymouth, teretni brod pod irskom zastavom, koji je isplovio iz Lisabona u ožujku 1993. prema Dublinu. Tijekom prijelaza otkriven je slijepi putnik na brodu, čovjek koji se skrivao u brodskom skladištu. Suočen s posadom, slijepi putnik navodno se bacio u more, nestajući u vodama Atlantika bez mogućnosti spašavanja. Njegovo tijelo nikada nije pronađeno, a njegov identitet nikada nije mogao biti potvrđen. Ali mnogi su vjerovali da je taj čovjek bio Antonio Angles i da je radije odabrao smrt nego uhićenje. Međutim, ova teorija nikada nije dokazana i službeno Angles ostaje bjegunac kojeg traži španjolska pravda. Tijekom godina bilo je brojnih navodnih viđenja Anglesa u različitim dijelovima svijeta. Vjerovalo se da je viđen u Irskoj, Brazilu, Argentini, Australiji. Svako viđenje generiralo je val nade da će konačno biti uhvaćen, a zatim neizbježno razočaranje kada bi se pokazalo da je to lažna uzbuna ili druga osoba. Angles je postao duh, gotovo mitska figura, koja se činila sposobnom nadmudriti sve svjetske policije, živjeti vječno skriven
dok njegove žrtve počivaju na groblju u Alcaceru, a njihove obitelji nastavljaju čekati pravdu. Sudski proces protiv Miguela Ricarta odvijao se u atmosferi ekstremne napetosti. Bio je jedini prisutni optuženik, budući da je Antonio Angles ostao na nepoznatoj lokaciji i na njega je pao sav bijes društva koje je zahtijevalo pravdu. Ricartu je suđeno pred pokrajinskim sudom u Valenciji, u procesu koji je privukao bez presedana medijsku pozornost. Svaki dan suđenja bio je na naslovnicama, svaka izjava analizirana je do najsitnijeg detalja, svaka gesta optuženika tumačena je od strane stručnjaka i komentatora. Sudnica je bila prepuna svakog dana, s redovima ljudi koji su čekali satima da dobiju mjesto na javnoj galeriji. Od obitelji žrtava do običnih znatiželjnika, od novinara do studenata prava, svi su htjeli svjedočiti ovom povijesnom procesu. Atmosfera je bila električna, nabijena napetošću, koja je prijetila eksplozijom svakog trenutka. Zaštitarske službe morale su biti stalno na oprezu, jer prijetnje prema optuženiku bile su brojne, a neke vrlo uvjerljive. Ricard je svaki dan dolazio u lancima, okružen impresivnim sigurnosnim aparatom, lica bezizražajnog, kao da u potpunosti ne razumije težinu onoga što se događa. Branitelji su imali nemoguć zadatak obrane neobranjivog. Njihova strategija uglavnom se sastojala u pokušaju smanjenja Ricardove odgovornosti, prikazujući ga kao sljedbenika kojim je manipulirao Angles, čovjeka slabe volje, koji je bio uvučen u nešto što ga je nadilazilo. Ali dokazi protiv njega bili su neodoljivi, a njegovo vlastito svjedočenje, u kojem je opisivao zločine s ledenim odmakom, samo je pogoršavalo njegovu situaciju. Tužitelji su sa svoje strane zahtijevali maksimalnu kaznu, argumentirajući da je Ricard bio aktivan i voljan sudionik u svakom zvjerstvu počinjenom nad 3 tinejdžericama. Tijekom suđenja saznalo se više detalja o onome što su 3 tinejdžerice pretrpjele u rukama svojih otmičara. Forenzička izvješća, izjave stručnjaka, Ricartovo vlastito svjedočenje oslikali su sliku užasa koju je bilo teško asimilirati. Djevojke su odvedene na izolirano mjesto, gdje su satima bile podvrgnute nezamislivom zlostavljanju prije nego što su ubijene. Patile su na načine na koje nijedna ljudska bića nikada ne bi trebala patiti, u rukama pojedinaca koji su se odrekli svake ljudskosti da bi se prepustili najmračnijim i najizopačenijim instinktima. Slušanje tih detalja bila je tortura za sve prisutne u sudnici, ali prije svega za rodbinu žrtava, koji su se morali suočiti sa stvarnošću onoga što su njihove kćeri proživjele prije smrti. Ricard je osuđen na 170 godina zatvora za 3 ubojstva, 3 silovanja, 3 otmice i 1 nezakonito posjedovanje oružja. Presuda je primljena s mješovitim osjećajima. S jedne strane, slavilo se da će barem jedan od krivaca provesti ostatak života u zatvoru. S druge strane, žalilo se što španjolsko zakonodavstvo tog vremena nije dopuštalo primjenu težih kazni i što je stvarno izvršenje kazne bilo ograničeno na maksimalno 30 godina zbog tada važećih zatvorskih povlastica. Slučaj djevojaka iz Alcacera imao je dubok i trajan utjecaj na španjolsko društvo. Utjecaj koji je nadilazio čisto kriminalne aspekte da bi utjecao na način na koji su Španjolci razumijevali sigurnost, djetinjstvo, medije, pravdu. Bio je to slučaj koji je razbio nevinost zemlje, koja je vjerovala da je sigurna od određenih užasa,
koja je mislila da se tragedije poput ove događaju samo na drugim geografskim širinama, u nasilnijim društvima, u problematičnijim kontekstima. Otkriće da najapsolutnije zlo može vrebati na bilo kojoj španjolskoj cesti, u bilo kojem naizgled mirnom gradiću, transformiralo je kolektivnu percepciju na način koji je i danas opipljiv. Od Alcacera nadalje odnos Španjolaca s njihovom djecom se promijenio. Autostopiranje, koje je do tada bilo uobičajena i općenito sigurna praksa, zauvijek je stigmatizirano. Roditelji su postali zaštitnički, budniji, oprezniji prema dopuštanju svojoj djeci da se slobodno kreću. Umnožila su se upozorenja o opasnostima razgovora sa strancima, prihvaćanja usluga od nepoznatih ljudi, povjerenja u one koje se ne poznaje. Cijela generacija djece odrastala je slušajući da je svijet opasno mjesto, da postoje čudovišta koja izgledaju kao normalni ljudi, da je oprez važniji od povjerenja. Pa slučaj Alcacer postao je definitivan primjer onoga što se može dogoditi kada se spusti garda. Priča o užasu koja se pričala za opravdavanje ograničenja i kontrola. Ta transformacija kolektivnog mentaliteta imala je trajne posljedice za španjolsko društvo. Javni prostori, koji su bili mjesta susreta i socijalizacije, postali su sumnjiva područja gdje opasnost može iskrsnuti u svakom trenutku. Parkovi, gdje su se djeca slobodno igrala, ispraznili su se ili napunili tjeskobnim roditeljima, koji su nadgledali svaki pokret svojih mališana. Tinejdžeri koji su imali običaj izlaziti u grupama i vraćati se kasno, otkrili su da su im slobode odjednom ograničene, da njihovi roditelji žele znati točno gdje su u svakom trenutku, da moraju zvati da potvrde da je sve u redu. Neki psiholozi i sociolozi kritizirali su ovu reakciju, argumentirajući da je neproporcionalna stvarnim rizicima. Statistike su pokazivale da su otmice i ubojstva maloljetnika od strane stranaca iznimno rijetke, da veliku većinu zločina protiv djece počinjaju osobe iz njihovog bliskog okruženja. Ali statistike nisu mogle ništa protiv visceralnog straha koji je Alcacer probudio, protiv slika triju nasmiješenih tinejdžerica koje su postale ikone izgubljene nevinosti. Razum je ustuknuo pred emocijom, a emocija je govorila da je svijet opasan i da se svoje mora zaštititi pod svaku cijenu. Medijski utjecaj slučaja također je postavio presedane koji će obilježiti budućnost španjolskog novinarstva. Alcacer je bio prvi veliki kriminalni slučaj doživljen uživo putem televizije, prvi primjer onoga što će se kasnije nazvati masovnim kriminalnim novinarstvom. Ta televizijske postaje otkrile su da nasilni zločini generiraju ogromnu gledanost, da se morbidnost prodaje, da bol može postati spektakl. Programi koji su pratili slučaj rušili su rekorde gledanosti, a mreže su to uzele k znanju. Od tada će kriminal postati redoviti sadržaj televizijskog programa. Studiji će se puniti stručnjacima za kriminologiju i rodbinom žrtava, a true crime će se etablirati kao žanr masovne potrošnje u Španjolskoj. Ali ta medijska transformacija nije došla bez kontroverzi. Mnogi su kritizirali način na koji su mediji tretirali slučaj Alcacer, pretjeranu ekspoziciju obiteljske boli, širenje jezovitih detalja koji nisu ništa pridonosili razumijevanju činjenica, već su hranili vojerizam publike. Raspravljalo se o etičkim granicama novinarstva, o pravu na informaciju naspram poštovanja žrtava, o odgovornosti medija u oblikovanju javnog mišljenja.
Neki televizijski programi optuženi su da su pretvorili tragediju u cirkus, da su eksploatirali tuđu patnju za stjecanje gledanosti, da su pridonijeli stvaranju klime histerije koja nikome nije koristila. Posebno kontroverzno bilo je tretiranje koje su neki mediji dali teorijama zavjere koje su počele nicati oko slučaja. Kako su mjeseci prolazili, a Antonio Angles ostajao neuhvaćen, počele su kolati teorije koje su dovele u pitanje službenu verziju događaja. Neki su tvrdili da Angles i Ricard nisu djelovali sami, da su postojale druge umiješane osobe koje nikada nisu istražene. Govorilo se o pedofilskim mrežama, o moćnim figurama koje su prikrile svoje sudjelovanje, o zavjeri velikih razmjera koja je zločin u Alcaceru činila samo vrhom ledenog brijega nečeg puno većeg. Te teorije, potaknute frustracijom zbog Anglesovog bijega i uočenim nedosljednostima u istrazi, pronašle su odjek u dijelovima stanovništva koji nisu vjerovali službenim institucijama. Jedan televizijski program posebno je postao epicentar tih kontroverzi. Pod vodstvom svog voditelja, emisija je posvetila više epizoda slučaju Alcacer, dajući glas onima koji su branili alternativne teorije, intervjuirajući navodne svjedoke koji su pružali proturječne informacije, otvoreno dovodeći u pitanje djelovanje pravde i Guardia Civil. Program je dosezao milijunsku gledanost, ali je također generirao žestoke kritike onih koji su smatrali da širi neprovjerene informacije, stvarajući zbrku umjesto jasnoće i dodajući patnju obiteljima žrtava, održavajući živom ranu koja se nikada nije zatvarala. Fernando Garcia, Miriamin otac, postao je javna osoba u godinama nakon zločina. Nesposoban prihvatiti da bi Antonio Angles mogao izbjeći pravdu, posvetio je život održavanju sjećanja na slučaj živim, pritisku na vlasti da ne napuste potragu, pojavljivanju u medijima, prisjećajući se svoje kćeri i zahtijevajući pravdu. Njegovo lice, prerano ostarjelo od boli, postalo je simbol patnje svih obitelji pogođenih nasilnim zločinima, utjelovljenje oca koji ne može mirovati dok ubojica njegove kćeri ostaje na slobodi. Fernando Garcia preminuo je 2023. ne doživjevši ispunjenje svoje želje da Antonio Angles bude uhvaćen i izveden pred sud. Miguel Ricard odslužio je 20 godina zatvora i pušten je 2013. nakon što su mu odobrene zatvorske povlastice koje su bile na snazi u vrijeme njegove osude. Njegovo puštanje izazvalo je val prosvjeda, posebno u valencijskoj zajednici, a gdje su tisuće ljudi prosvjedovale protiv toga da netko poput njega može ponovno izaći na ulice. Ricardova priča nakon puštanja dobila je neočekivan obrat kada su 2023. portugalski mediji izvijestili da je pronađen mrtav u stanu u Lisabonu. Njegova smrt, očito od prirodnih uzroka, zatvorila je jedno poglavlje slučaja, ali ostavila otvorenim najvažnije: lokaciju Antonija Anglesa. Antonio Angles ostaje, 30 godina nakon događaja, jedan od najtraženijih bjegunaca na svijetu. Njegovo lice virtualno je postario u policijskim računalima, koji su stvorili slike kako bi mogao trenutno izgledati, kako bi se olakšala njegova identifikacija. Uključen je na popise najtraženijih kriminalaca Europola i Interpola. Ali i do danas svi napori bili su bezuspješni. Angles se pokazao majstorom bijega,
sposobnim potpuno nestati s radara sigurnosnih snaga pola svijeta. Na groblju u Alcaceru 3 groba podsjećaju na žrtve. Nadgrobne ploče nose njihova imena, datume rođenja i smrti, fotografije nasmiješenih djevojaka koje nikada neće postati žene. Obitelji redovito dolaze položiti cvijeće, moliti, razgovarati s onima koji više ne mogu odgovoriti. To je ritual boli i ljubavi koji se ponavlja iz godine u godinu, način održavanja živom veze s onima koje su prerano otete. Naslijeđe slučaja Alcacer je složeno i proturječno. S jedne strane, pridonijelo je osvještavanju španjolskog društva o opasnostima koje vrebaju na najranjivije, potrebi zaštite maloljetnika, važnosti poduzimanja mjera opreza koje su se prije smatrale nepotrebnima. S druge strane, potaknulo je kulturu straha, koja ponekad graniči s paranojom, i uopćeno nepovjerenje koje otežava ljudske odnose i koje može biti jednako štetno kao i opasnosti od kojih se pokušava zaštititi. True crime, taj žanr koji miješa istraživačko novinarstvo sa zabavom temeljenom na stvarnim slučajevima, ima u Alcaceru jednu od svojih utemeljiteljskih referenci u Španjolskoj. Dokumentarci, podcasti, knjige i serije koje danas proliferiraju o poznatim zločinima mnogo duguju načinu na koji je ovaj slučaj praćen prije 3 desetljeća. Narativne tehnike, naglasak na emocionalnim detaljima, istraživanje psiholoških aspekata, kako žrtava tako i počinitelja, sve to ima svoje korijene u medijskom praćenju Alcacera. Na bolje ili nagore, ovaj slučaj uspostavio je model koji su potom slijedile nebrojene produkcije o stvarnim zločinima. Tad cijela generacija novinara i kreatora učila je na ovom slučaju kako pričati priče o zločinima na način koji privlači publiku, ali i kako prekoračiti etičke granice u potrazi za senzacijom. Suvremena Španjolska još uvijek se bori s pitanjima koja je slučaj Alcacer postavio. Kako uravnotežiti pravo na informaciju s poštovanjem žrtava i njihovih obitelji? Kako spriječiti da izvještavanje o zločinima postane eksploatacija patnje? Kako zaštititi maloljetnike bez zapadanja u paralizirajuću paranoju? Kako garantirati da pravosudni sustav nudi kazne proporcionalne težini zločina? To su pitanja na koja španjolsko društvo još uvijek traži odgovore, desetljećima nakon što su 3 tinejdžerice iz malog valencijskog gradića otete iz svojih života najneljudskijim nasiljem. Ali iznad socioloških i medijskih analiza, ono što ostaje u srcu slučaja Alcacer jest ljudska tragedija nedokučivih razmjera. 3 djevojke koje su jedne petkom navečer izašle zabaviti se i nikada se nisu vratile. 3 obitelji koje su izgubile ono što su najviše voljele na najokrutniji mogući način. Zajednica koja je zauvijek obilježena užasom koji nitko nije vidio da dolazi. Zemlja koja je otkrila da zlo nema granica, da može vrebati bilo gdje, da ne poštuje nevinost i ne oprašta mladost. Miriam bi već imala više od 40 godina. Možda bi studirala, osnovala obitelj, imala djecu kojima bi pričala priče o svom djetinjstvu u gradiću. Tonji bi svoju zaraznu radost nosila kamo god bi otišla. Osvjetljavala bi prostorije svojim smijehom. Desire bi nastavila sanjati, možda bi pisala pjesme koje je čuvala u tajnim bilježnicama. Pronašla bi pravu ljubav u koju je vjerovala. Sve to oduzeto im je, njima i onima koji su ih voljeli,
od strane dvojice pojedinaca koji su odabrali put apsolutnog zla. Vrijeme prolazi, ali bol ostaje. Majke i očevi Miriam, Tonji i Desire ostarili su noseći teret koji nitko ne bi trebao nositi. Teret preživljavanja vlastite djece. Neki su umrli ne doživjevši potpunu pravdu, ne znajući što se dogodilo s Antonijom Anglesom. Oni koji još žive čine to sa sigurnošću da to zatvaranje možda nikada neće doći. U Alcaceru život teče dalje kao u bilo kojem drugom gradiću Španjolske. Djeca idu u školu, odrasli rade, stariji razgovaraju na klupama na trgu. Ali ispod površine te normalnosti uvijek kuca sjećanje na ono što se dogodilo. Kolektivno pamćenje koje se prenosi s generacije na generaciju. Tiho upozorenje da zlo postoji i da se može pojaviti kada se najmanje očekuje. Misterij Antonija Anglesa ostaje neriješen. 30 godina kasnije nitko sa sigurnošću ne zna je li živ ili mrtav. Moguće je da nikada nećemo saznati, ali dokle god postoji i najmanja mogućnost da je živ, vlasti će ga nastaviti tražiti, obitelji će nastaviti čekati, a španjolsko društvo će nastaviti pamtiti slučaj koji je neizbrisivo obilježio njegovu suvremenu povijest. Noći 13. studenog 1990 i druge 3 prijateljice izašle su iz svojih domova da odu na zabavu. Bila je to noć kao mnoge druge, bilo koji petak u bilo kojem gradiću Španjolske tih godina. Nitko nije mogao zamisliti da će ta noć postati početak noćne more, koja će obilježiti cijelu zemlju. I 30 godina kasnije nastavljamo se sjećati, nastavljamo se pitati, nastavljamo tražiti odgovore koji možda nikada neće doći. Jer postoje priče koje ne završavaju, koje ostaju suspendirane u limbu neizvjesnosti i boli, koje nas prate poput duhova prošlosti, koja odbija počinuti. Studeni vjetar i dalje puše nad poljima Valencije, nad ulicama Alcacera, nad grobovima Miriam, Tonji i Desire. To je isti vjetar koji je puhao te strašne noći, isti koji je puhao svakog studenog od tada, ravnodušan prema ljudskoj boli kojoj je svjedočio. Godine prolaze, generacije se smjenjuju, svijet se mijenja vrtoglavom brzinom. Ali sjećanje na ono što se dogodilo ostaje, urezano u kamen nadgrobnih ploča, u pamćenjima onih koji su bili tamo, u povijesti zemlje koja je naučila na najokrutniji način da je nevinost krhko dobro, da je sigurnost iluzija, da zlo može vrebati iza svakog ugla. Miriam García Ibora, Antonia Gómez Rodríguez, Desire Hernández Folch. 3 imena koja Španjolska neće zaboraviti. 3 života koja su zaslužila biti proživljena. 3 odsutnosti koje teže na sve nas kao trajni podsjetnik na našu ranjivost, našu smrtnost, krhkost svega što uzimamo zdravo za gotovo. Neka počivaju u miru djevojke iz Alcacera. Neka njihovo sjećanje bude blagoslov za one koji su ih voljeli i upozorenje za one koji imaju dužnost štititi nevine. Neka jednog dana, nadamo se, bude ispunjena potpuna pravda i neka nikada, nikada ne zaboravimo što im se dogodilo, da njihova patnja ne bi bila uzaludna, da njihova priča služi sprječavanju da drugi pate isto, da nas njihovo sjećanje učini boljima kao društvo i kao ljudska bića.
Slučaj Alcacer ostaje otvoren. Dok se Antonio Angles ne pronađe, živ ili mrtav, dok se ne sazna njegova konačna sudbina, poglavlje se ne može zatvoriti. Obitelji nastavljaju čekati, istražitelji nastavljaju tražiti, društvo nastavlja pamtiti. To je rana koja gnoji, pitanje bez odgovora, završetak koji ne dolazi. Možda tako mora biti. Možda su neki zločini osuđeni ostati djelomično neriješeni. Ali dokle god postoji netko tko se sjeća Mirjam, Tonji, Desire, dokle god postoji netko tko priča njihovu priču, dokle god postoji netko tko zahtijeva pravdu u njihovo ime, one nisu potpuno umrle. Živjet će u našem sjećanju, u našim riječima, u našoj odlučnosti da se takve tragedije ne ponove. I to je možda jedini mogući oblik pobjede nad tamom koja ih je progutala te studene noći 1992.